Četvrte adventske nedjelje na glavnom zagrebačkom trgu dogodio se istinski advent. Tisuće mladih, unatoč niskim temperaturama i prvim pahuljama snijega, okupilo se slaviti Gospodina na koncertu duhovne glazbe koji su održali slavljenički timovi molitvenih zajednica Božje pobjede i srce Isusova iz Zagreba, uz koje je nastupila i Marija Husar. U svom nekako životu do sad uvijek sam zapravo služio u crkvi na ovakav način, kroz pjevanje, kroz sviranje. Po svom obraćanju sam neko nastojao Bogu uzvratiti na najbolji mogući način što znam ja raditi. I tako sam se odlučio kroz ovaj video, kroz službu slavljenja. I ja mislim da mladi osjećaju onu istinsku, autentičnu žeđ i koju nalaze, odnosno onu živu vodu koju Krist daje, da nalaze u tim riječima, tih tekstova, da se mogu poistovjetiti s tim. I mislim da je to jedan dobar trend za ovakve stvari. Naravno, postoje razlike između liturgijske, duhovne, glazbe, tako da svako pronalazi svoj dio. Cijeli Stari Zavjet je pun slavljenja Gospodina, znači pjesma je jako važna, okuplja mlade, okuplja ljude kao što vidite i nužna je uz propovjedi, uz govori o Bogu, nužno je da i pjevamo Bogu. Duhovna glazba liječi dušu, ona ispunja srce i čovjek je nekako poslije takvog koncerta potpuno ispunjen i drugčije se osjeća nego bilo koja druga glazba. Riječi molitve koju sam doživjela kroz duhovnu glazbu je nešto što je ispunilo moje srce, moju dušu i meni dalo nekakvu emociju, ljubav, snagu, nadu. Zapravo jedan predivan način molitve. Slavljenički timovi samo su jedan komadić šarolikoga mozaika molitvenih zajednica Božje pobjede i srca Isusova, a koje su ovoga adventa po prvi puta održale zajednički koncert te pozvale sve ljude dobre volje da izađu na trg te u radosti i iščekivanju svojega kralja slave i navještaju njegovo ime. Ono što mislim da je danas posebno, to je da molitvene zajednice Božje pobjede srce Isusovo zajedno surađuju, znači pola benda jedne zajednice, pola benda druge zajednice. Ovo nije prvi put da zajedno radimo na nekim projektima, ali nadam se da će toga biti i u buduće. Evo. I velika su, oni su velika zajednica, mi imamo isto jako puno članova, jako puno naših ljudi koji dolaze na susrete, tako da ovo je možda najbolje moguće kako smo mogli kombinirati da u jednom terminu budemo svi. Najpoznatiji smo po karizmi slavljenja, ali zajednica inače djeluje kao glavno poslanje zajednice evangelizacija mladih. Evo, to je u biti, to je ono što mi jesmo, a ljudi nas prepoznaju po video spotovima i ostalom, ali to je možda samo jedna od karizmi koja je u zajednici. Imamo jako dobar i molitveni tim, i organizacijski tim, poslužiteljski tim i slavnički možda najviše na van, pa ga nekako svi prepoznaju, svi ga znaju. I premda je najavljena temperatura za nedjeljno večer bila i do -7 stupnjeva, to nije spriječilo mlade iz Zagreba, ali i ostalih dijelova Hrvatske, da dođu na trg Bana Jelačića, te u zajedništvu, pjesmom i slavljenjem, svima okupljenima posvjedoče radosnu vijest. Smatram kako je održavanje upravo ovakvog koncerta i okupljenost mladih iza mene dokaz kako je Isus Krist ipak prisutan u srcima mladih. I ponekad mi je teško moliti i u tim trenucima tekstovi Božje pobjede mi uistinu pomažu da lakše prebrodim životne poteškoće. Ponekad kad sam na koncertu popularne glazbe osjećam trenutnu euforiju i sreću, ali taj osjećaj nestane i onda ostane ispraznost, dok na duhovnoj glazbi osjećam sreću, ispunjenost, blagoslovi, taj osjećaj traje i ispunjava me tokom mojih dnevnih obaveza. I mislim da je to ono što mladima mlade i takne, znači te riječi molitve koje ih zapravo kroz glazbu, kroz način interpretacije, kroz tekst koji je prekrasan, koji daje i vjeru i nadu i ljubav i mir, ja mislim da je to ono što im trenutno treba. Uz Alana Hržicu, Petra Buljana i Mariju Husar, gosti koncerta bili su don Damir Stojić te pater Ike Mandurić, koji su blagoslovili sve okupljene te im zaželjeli sretan Božić. Glazba je omiljen način evangelizacije od prve crkve, jel Sveti Pavlo kaže da pjevamo. Ja mislim svaki svetac rekao da ko pjeva moli dva put,
Baš sam komentirao kolegi Pateri Iki da ovo vrijedi više od bilo koje kataheze koje ja ili on možemo održati. Jer kad se pjeva, dotiče se duša, najdublji dio duše, tako da mladi to prepoznaju, zato ih ima toliko večeras ovdje. Dakle, tu ima zabave, tu ima razigranost, ali tu ima također sadržaj i poruka, jer slavljenje je zapravo bit crkve, jel? Dakle, crkva slavi. U nebo kad uđemo, mi ćemo slaviti Gospodina i zato ovo je zapravo za mene jedan komadić neba na zemlji. Riječi na filozofski način, neki racionalni način, ne mogu izreći osjećaj. Pjesma je zato i nastala. Zapravo, pjesma najviše pripada Bogu. Slavljenje najviše pripada Bogu. Pjesma i slavljenje bez Boga zapravo nemaju najcentralni smisao. Upravo u tom otvaranju da slavimo Božju ljepotu, njegovu dobrotu, ljubav, pobjedu, slavu, silu i moć, zapravo tek se i razvijaju pojmovi lijepog, svetog, Božjeg. Tako da, evo, zato moramo to činiti, jer u nama je duboka čežnja da izreknemo neizrecivo. Jedino tako to možemo. Molitvom, pjesmom, slavljenjem. A zapravo je to predokus raja. Na nebu će biti upravo to. Gospodin je obećao, gdje je dvoje ili troje u njegovo ime okupljeno, on je s njima, on je prisutan. Prisustvo Gospodina i Duha Svetoga osjećalo se i na ovome koncertu molitve i slavljenja. Hitovi poput Nek pada, Dijete ponizno, Ime ti je svet i brojni drugi zapalili su srca okupljenih te ih potaknuli da otvore svoja srca Božiću i priprave put Gospodinu. I zato, kako psalam kaže, pjevajte Bogu pjevači vrsni.